Usnula civilizacija 38, Sibirski cedar 38, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Jaki ljudi, prvi dio. Najbolji sud o tvojoj osobi, sud je što ga daju ljudi koji te okružuju. Anastazija je puno govorila o ljudima koje mi zovemo poduzetnicima, u njihovom utjecaju na duhovno ozračje društva. Zatim je podigla prutić i nacrtala na zemlji krug. U krugu je mnoštvo kružića, u čije je središte stavila točke. Sa bočne strane ovoga kruga, preostale točke. Ona kao da je nacrtala kartu planeta. Veliki krug, to je Zemlja, planet, na kojem žive ljudi. Maleni kružići, to su malene, nečim povezane između sebe, sitne ljudske zajednice. Točke, to su ljudi koji su na čelu ovih zajednica. Od toga kako se ovi čelni ljudi odnose prema ljudima, što od njih traže da rade. Kakvu psihološku klimu stvaraju koristeći svoj utjecaj, ovisit će li ljudima što ih okružuju dobro ili loše. Ako je većini dobro, svatko će od njih zračiti zrake svjetlosti, pa će tako i zajednica u cjelini zračiti svjetlost. Ako je loše, onda će to biti tama. Dakako da na njihovo unutarnje stanje utječe i mnogo drugih čimbenika, ali u taj odsječak vremena, dok su oni u toj zajednici, glavni jest uzajamni odnos s pretpostavljenim. Za svemir je jako važno da Zemlja u cjelini zrači zračenje svjetla. Zračenje svjetla ljubavi, dobrote. O tome i Biblija piše, Bog jest ljubav. Meni je žao, jako mi je žao ljudi koje vi zovete poduzetnicima. Oni su najnesretniji, ja bih im tako željela pomoći, ali mi je samo i to teško učiniti. Ti griješiš, Anastazija, nesretnima se u nas smatraju umirovljenici, ljudi koji ne mogu naći posao, osigurati si potrebno mjesto življenja, odjeću, hranu. Poduzetnik, to je čovjek koji sve to ima u većem stupnju nego drugi ljudi. On si može priuštiti zadovoljstva o kojima drugi ne mogu ni sanjati. Pa čak ako uzmemo srednjega poduzetnika, on ima moderan auto, stan. S odjećom i prehranom uopće nema problema. A sreća, zadovoljstvo u čemu? Pogledaj. Anastazija me je ponovno odvela na travu i, kao i prvi put, kad je pokazivala ženu iz seoskoga Ljetnikovca, počela mi je pokazivati i druge sličice. Evo, vidiš li, eto, on upravo sjedi u tom automobilu za kojega kažeš da je prelijep. Vidiš, on je sam na zadnjem sjedištu, u autu je mikrorashladni uređaj. Vozač njime upravlja jako lako. Ali pogledaj kako je napeto i zamišljeno lice ovoga poduzetnika, on razmišlja, gradi nekakve planove. On se boji, pogledaj, on je dohvatio to, što vi zovete telefonom. Uznemiren je, dakle, dobio je obavijest. On je sad mora brzo analizirati i donijeti odluku. On je sav napet, misli. Svršeno je, on je donio odluku. Sad pogledaj, pogledaj, on tobože sjedi mirno, a na licu mu sumnja i nemir. I bez ikakve radosti. To je posao, Anastazija. To je način života i u njemu nema zadovoljstva. Od trenutka buđenja pa do trenutka odlaženja na počinak, čak ni u snu. I ne vidi on propupalih listića, ni proljetnih potočića. Uokolo su vječni zavidljivci, koji bi željeli posjedovati to što on ima. Pokušaj da se od njih ogradi onim što vi nazivate telohraniteljima, domom, koji je kao utvrda, ne donosi potpuni mir, jer su strah i brige u njemu samome i uvijek će ostati s njim. I tako do sem smrti, pa već i prije samoga kraja svoga života. Žaljenje što je on morao ostaviti sve. Dobacio sam, poduzetnik zna biti radostan. Radost dolazi kad je on postigao željeni rezultat, ostvario zamišljen plan. Nepravda jest u tome što se on ne uspijeva radovati postignutome, jer ga zamjenjuje drugi plan, složeniji, i opet sve počinje ispočetka, samo s velikim teškoćama. Ljepotica iz šume je crtala predamnom jako mračnu i žalosnu sliku izvana uspješnoga sloja našega društva, i u tu sliku nisam želio vjerovati. Ti zaboravljaš, Anastazija, njihovu sposobnost ostvarenja postavljenog cilja i stjecanja životnih sredstava. Oduševljene poglede žena. Poštovanje okoline prema njima. Obmana, nema svega toga. Gdje si ti vidio pogled sa poštovanjem, ili oduševljen pogled čovjeka koji promatra putnika u prelijepome automobilu?
ili vlasnika najbogatijeg doma. Niti jedan čovjek ti neće potvrditi ono što si rekao. To su pogledi zavisti, ravnodušnosti, razdraženosti. Pa čak ni žene ne mogu voljeti takve ljude, stoga jer se njihovi osjećaji miješaju sa željom da se ovlada ne samo dotičnim čovjekom, nego i onime što on posjeduje. Niti oni, poduzetnici, ne mogu istinski voljeti ženu, jer nemaju mogućnosti osloboditi dosta prostora za tako važan osjećaj. Ono što je Anastazija govorila mogli su potvrditi ili opovrći samo oni o kojima je govorila. Budući da sam bio poduzetnik, nisam nikada razmišljao o broju srednjih minuta koje sam imao. Nekako nije prihvaćeno u okruženju poduzetnika plakati i žaliti se. Svatko sebe želi prikazali kao uspješnoga i zadovoljnoga životom. Anastazija nije shvaćala vanjska očitovanja, nego finija, skrivena iznutra. Ona je odredila u kakvom je čovjek stanju po količini svjetlosti koju je opažala.